Dobar ja ti legend, moj danas se vratila luda učiteljica i moramo da je prankamo, moramo da je se osvetimo. Opet nas je pogrešno učila matematiku, fiziku, kaže, znaš šta je rekla? Kaže, da ptice živi van zemlje. Kako će živjeti? Mi to ne vjerujemo, nemamo dokaza, luda učiteljica je poludla. Tako da legendice, prije što idemo, idemo svi u rat ultra namični like combo. Idemo svi lajkat video za 3, 2, 1. Like combo. Tako je, fashion. Upalite like i zapratite na Instagram Cerix2x i Cerix na TikTok. I upalite subscribe da postanete legendice. I naravno, Cerix majice možete naručiti na legendice.ba Instagramu. Tako da možete otići na Instagram tamo i poslati koju želite majicu. Dostavim vam se na adres, vrlo jednostavno. A uskoro i u shopovima reći ću vam gdje se nalaze shopovi. Tako da legendice, isto tako želim da kažem da live stream radim na Trovu. Pratite me na Cerix Donja Crca HD Trovo. Tamo dodajem nekada legendice da igrate sa mnom Robloxa, Minecraft i tako dalje. Tako dalje, ako niste upratili na Trovo, pratite me, svaki dan live streamam Cerix Donja Crca HD, imate link u deskripciji. A mi sad idemo da vidimo luda babuška šta hoće. Mislim da moramo da popravimo malo preciznost od lude učiteljice sa lukom i strijelom. Idemo tu da uradimo. O, nemoj, molim te. Sad ćeš vidjeti. Uj! Wow, što leti? Ja sam ti bolje od Robin Hooda. Niko se sa mnom ne zeza. Sad ću ti staviti orah na glavu. Nemoj, molim te, nemoj, ubićeš me. Oh my god, luda učiteljica. Idemo, ajde malo da... Oh, moja glava! Šta je ovo? Oh my god, luda učiteljica, nemoj... Oh my god, prnula je. Šta ti je, luda učiteljica, pusti me. Okej, moramo... Okej, moramo da uradimo nešto. Sve da uradimo, da, luda učiteljica, kako se zove onaj fully... Kako se zove metu. Tako da, nadam se neće pogoditi u glavu ovoga ludog učiteljca. Idemo imamo šta trebamo prvo da uradimo. Okej. Prvo. Okej, možemo da zbrkamo od lude učiteljice sočiva. Tako da moramo da tu nađemo. A gdje bi ostavio neko sočiva, ja pretpostavljam da je u WC-u ili u spavačoj sobi. Gdje bi drugo luda učiteljica stavila, kako se zove, svoje sočiva. Tako da idemo gore u sobu da vidimo legendice pospana. Jesam pospana, baš sam ti nešto pospana. Samo ti let spavat u šteljice dok ja ne završim ovdje. Gdje si mogla ostaviti? Ovdje nije, uzmi ovo. Trebati, oh my god, kako sam ovo dva na jednom mjestu se nalazi. Okej. Kako sam, dobar. Okej, idemo dalje. Penje se, ne, ona se penje. A, zvijezdica. Okej, ona se tamo popijela. Gdje joj spavate sad, daj še jednu zvijezdicu, imamo zvijezdica. Možda ovdje kako radi, pa stavi. Gdje će ostala sočiva luda učiteljice? Brzo red. Ona će meni matematiku koji 5 plus 5 kaže da je 48. Kako 48 luda učiteljice, kako? Nisi nije čudo što si luda mogla biti, zašto nisi mogla biti normalna učiteljica? Ko moja učiteljica u stvarnom zločitu je bila, uvijek mi je pomagala i uvijek je bila super cool. Ti ništa naučiš nas, sve pogrešno, namjerno. Imamo puno zvijezdica. Ja ne vidim osim zvijezdice. Gdje bi moglo biti... Da vidim taj hint, gdje se nalaze? Gdje se nalaze te stepence, brzo? A, u podrumu, dobro. Što volim što imam ove hintove, pa pomaže. Nemoj vam obilaz 15 puta kuću. Ajde, prži dok je nema. Šta dok je nima pred mene bila? Ovdje negdje treba bude, uzvjeca. Aha, evo ga. Okej, moram nešto da drvo prepilam. Okej, drvo. Trebam pila. Pil bi mogu naći možda gore u garažici onoj. Da. Kako sam ja pametan. Sad ćeš ti vidjeti luda u štjeci, mada... Čekaj, jel s ove strane? Nije, moram s druge strane. Vjerovatno da se nalazi, kako se zove ova pila, u onome... Mora da je kako zove u ovoj gražici ovdje maloj. Ali gdje je luda učiteljica parkira auto? Vjerojatno sam uđe tamo ispred. Šta mi je dobra frizura, kako sam se lijepo sredila. Baš si divna učiteljice, ja bi se prepao da te vidim u stvarnom životu. Baš si divna, super izgledaš. Ovdje nema pile.
O ne, mislio sam da ovdje ima pile, sad nemao pilu. Če ću naći pilu? Oh my god, boba, prestan da laješ. Prepadaš me. Tako on tamo igrici ganja, je pas neki ono boja tamo, reži. Nigdje ne mogu da nađem. Ja samo gdje se nalazim, ima li igdje? Da li ovdje možda ima pila? Nema, ovdje makazja. A ne možemo makazama drvo prerazati, sigurno. Idemo logično, tako da moramo da nađemo vjerovatno onu pilu. Ok, dok ona ide, sad ćemo mi ući u ovu sobu ovdje. Gdje? Baba, gdje je pila? Ok, ova vrata su jako čudna. Super se otvaraju inače. Imamo ovdje. Ma gdje je prokleta pila, više su... A evo je, tu mi treba za drvo, tu mi treba za drvo. Ok, sad mi možemo drvo prepilati, samo ne gdje ona. Ok, ona je gore, dok je ona gore, ja mogu brzinski. Uuu, nijem puno ovoga, kako se zove. Treba mi napitaka ovi, ok, da vidimo sad. Kako? Čekaj. Što neće? Nije... Aha, bilo. Bilo je. Čekaj, bilo je sad. Okay, kako ne možemo... Ne može, pretpilamo. Aaa, ulje, možda da zapalimo. Možda moramo zapalit. Okay, gdje mogu biti šipce? Šipce mogu biti u... Ovdje u kuhinji. Ajde, brzo, brzo. Šipce. Evo je šipce. Jel vidimo da kapa ulje na... Kako me vidjela? Leđ vas bilo kruto, pa buš kaj sad mame! Ok. Tako je bježi iz kuće. O ne! Ok, morao sam iskoristiti ove kojine. Za energiju. Gdje ima je očila? Ok, očile. Da vidimo, da li sam u pravu i da možemo zapaliti ovo samo. Ok, ne možemo zapaliti. Zašto ne možemo zapaliti? Idemo da vidimo šta kaže ovaj... Dimo, gdje se nalazi sjekira? Reci mi gdje se nalazi sjekira, brzo! U bašti. Ok, u bašti je sjekira. Zašto je sve komplikovano tako? Gdje u bašti? Bio sam, sve sam pregledao u bašti. Možda jedino u prednjem, tamo kod bazina ili negdje okolo da nije. Ostala ona sjekiru, jer ja ovdje ne vidim da je ovdje sjekira. Ovdje nema sjekire. Ok. Vjerovatno je ovdje negdje u bašti sekira, sad ćemo vidjeti. Aha, jedno nešto svijetli tamo. A ne, ono je drvo. A, jedno, u drve tu je sekira! Tu. Uzmi ovo. A, kako nju nisam vidio? Evo, sekire, dobro, sad možemo ići kako se zove. Sjepa drva. A ne znam zašto mi ono pada, kada morat ćemo možda zapaliti, zato sam izio šipicu, možda bude trebala zapaliti ona drva. Uvijek ja kad dođem ovdje, ona se pojavi, kako to? Kako se uvijek ovdje pojavi? Nema veze, imam pinku jako, prozor svoj. E, hajde, baba. Šta će, pa ne znaje. What should I wear to the masquerade party? Samo ti gledaj tu slikicu. I can look good in gledaj koliko je ružna. Ok, evo ga. Tu, istijepo sam drva. Jeste, palite svi like. Like. Svi like. Kombo. Uzeo sam ovo, ali moram da pazim da se ne okliznim. Jer vidiš da je kapalo nešto na ovo. Uzeo palite ovo. Ok, moram iskoristiti, ali strah mi zašto je kapalo ovo, da se ne okliznim. Sad ćemo vidjeti. Ako se okliznim... Znao sam da se ne mogu popeti sad, zato što je ovo klizavo. Mogu zapaliti ovo. Gorivo je. Ne mogu. Znači moram nešto... Da bi očistio. Nadam se da neće biti stepenice. Ali krpa kakva ili nešto. Gdje, to se napuniti. To se napuniti će, dobro je napuniti. Brzo. Ok, ona je gore. Šunjamo se. Hajde idi babuška, samo da ne ide kakt. Jer moram ja u WC. Samo je peškir. Gdje mi je ovdje peškir, sigurno. Evo ga WC, da li je ovdje? Da li je ovdje peškir? Evo ga peškir. Zašto ne mogu uzeti ovaj? Nije taj peškir. Možda drugom vidjeti, evo.
go baba, pleši, samo ti pleš babuškice. Ti glupi vic. Evo ga, daj peškir. Pošto ne mogu uđeti peškir. O ne, ne mogu uđeti peškir, nije odavde peškir. Idem da vidim gdje se nalazi peškir. Oh my god, u bašti je. I peškir je u bašti. To možemo odavde skočiti, možemo. Idemo kratiti uzeti. Ovdje, ja baba sunčala, sunčala si ostala peškir, kako se tog nisam sjetio, nima veze. Jel ona ide prema meni? Jel ona ide prema meni? Uvijek me baba nervira, uvijek krini gdje ja krenim. Krenila je ostavu, dobro. Brzo, sad jel nika, brži dok je babuška. Ne silazi dole, ne, brzo, očisti. Ajde, očisti. Yes, ključ, to. Sad idem gore, brzo. Moram da zamijenim, da uzmem liječa od mude u šteljice. Možda neće vidjet. Gdje, evo ga, brzo. Hehehe, sad si gotova luda u šteljice. To, očuo sam. Ok, uzeo sam to. O, moram ovo ubaciti u ljuti sos. To sam vidio, chili sos je dole bio. Ljuti sos je bio dole u kuhinji. Čekaj. Tamo ona izašla iz kuhinje, a ja idem u kuhinju s ove strane. Hehe, baba! Evo ga, chili sos. Ovo je chili sos. Hot sos. Ja mislim da je ovo. Ajde. Ja mislim da sam to super uradio. Ok, moram da vratim nazad gdje se nalaze. To je to, ja mislim da smo završili. Baš mi sad, znaš kako će nju isprš, to će sada kad stavi legence onaj, ova sočiva. Ima da isprži oči. Ako budi, aj moje oči, boli me, bolčete. Pa gdje mi je? O ne, ostala su mi liječa dole u... Kako sam mogu zaborav tu glavnu? Ne, ona će vidjet. Stani baba. Ne tamo. Ne tamo! Brzo. Sreća nije vidjela. Kazniću te, vidjet ćeš kad te uhvatim, kad te se dopeć, do čepa maler i žari i jedno prdance. Oh my god, koga vrijeđaš će ti luda učeljice, nikad me neš upat, da ću sam brži od tebe. Ja sam Flash Gordon cera. Ti moram brzo postav, ostav to. Brzo. Ti sad to rad. Moram njegov stav ponovo. Stav katanac, ajde. Yes. Ok, postavi sam. Ne, moramo... I ona dolazi. Moram vratit ključ, ja da vratit ključ. Sad ili nikad. Vratim ključ i možda sakrijem ovo sve. Jel moram vratit ključ? Ne moram. Šta moram da uradim? Da vidim. Čekaj, vratit ključ. Pa da, evo ključ. Evo kako, aha. To je tu. Brže bježi dok luda učiteljica nije vidjela. Hehehe, sad jedva čekam da vidim ovo. Što će se desiti? Sakri se. Čekaj! Idem po svoj ključ. Jedva čekam da vidim ovo. Okej. Hajde, da vidimo da li će uspjeti ludi pro... O, nemoj, molim te, orah! Sad ćeš vidjeti kako ja gađam. Sam da stavim svoje sočivo. Što je ovo? Brži jako! Što je ovo? Uspio nam je prem, tako da svi opalite ultra like combo! Tako je, finishimo, opalite like, zapratite na Instagram, Serix na TikTok. Palite subscribe da postanete legendica i naravno nemojte zaboraviti da Serix majice možete naručiti na legendice.by Instagram, samo pošaljite tamo portku i možete tamo naručiti, dostavimo se na adresu gdje voda ste Bosna, Hrvatska, Srbija, možete platiti putem PayPala i to je to. Tako da legendice, vidimo se na live streamu gdje live vam naravno i gdje prihvatam neki od vas za prijatelja da igrate samo Robloxa i Minecrafta i tako dalje, tako da zapratite Serix na trobo, Serix donja crza hrda, vidimo se tamo na live streamu. Ćao legendice!